raspravu. Prvi prijavljen Mladen Rugina. Izvolite, gospodine Rugina. Organiziraju se sjajni balovi, Bučograd, adventi i razna svečana događanja koja su u biti samo kulisa za stvarno stanje u županiji. I licemjerno je kad se na tim događanjima pojavljuju ljudi, jedna takozvana krema društva koja je u biti i direktno odgovorna za progon ljudi i izrabljivanje građana, pojedinci neki. Stvarno stanje je, nažalost, da smo i mi dalje županija sa prosječnom plaćom od svega 4700 kuna. A sad smo postali planetarno popularni po iskorištavanju i stranih radnika te prevari, slučajne palace. Niko nije o tome ništa rekao. Dakle, kulise su uzaludne, a u proračunu ne vidim nikakve bar značajnije napore kojim bi se pokušali uzdići s tom prosječnom plaćom s dna. I sada velim par riječi o jednoj temi o kojoj se niko ne usudi govoriti. Možda je kolega Kovač samo u rukavicama spomenuo o drvima. To je tabu tema, nacionalne manjine. Za njih se u proračunu ima. Cjelodnevni boravak Roma plaća se 16.600 kuna godišnje po djetetu. S koliko ste ono sufinancirali to iznimno većinsko stanovništvo, 200 ili 300 kuna. Na integraciju Roma troši se znatan novac, a koliko je integracija uspješna svjedoče puna kasina, kladionice, procvat kriminala. Kad ostave cijeli dan djecu u školi, normalno ostane roditeljima višak vremena za slobodne aktivnosti. Nije pravilo za sve, ja tu sad ne generaliziram, ali tako je stanje stvari. Za vijeća i predstavnike nacionalnih manjina imamo u proračunu povećanje na 96.000 kuna, a istovremeno za antikorupcijsko povjerenstvo predvidjeli ste točno 0 kuna. To nam izgleda nije potrebno. Indirektno smo još na manjine potrošili hrpu novca preko one akcije nabavka kućnih uređaja. Znam da niste vi direktno župan s tim povezani. Sad na Njuškalu imamo poplavu frižidera, peći i ostalih stvari koje si onda naši građani još jednom mogu kupiti, jer s obzirom jednom smo ih već svi skupa platili, sve je to išlo iz naših džepova. Ali smatram da ste u proračun trebali to uzeti u obzir kod samog kreiranja. Pita me, na primjer, prijatelj koji sređuje kuću, ima 2 djece i kredite od 4.000 kuna, veli ko će njemu pomoći da stane na noge. Tu se županija baš nije iskazala. I ono što ste vi po prvi put u proračunu predvidjeli, a moja je bila inicijativa prije 3 godine, sad da vam pročitam, ali to me vrijeđa osobno sad. Zbog čega me vrijeđa? U cilju provođenja demografskih mjera i daljnjeg sprečavanja emigracije mladih obitelji iz Varaždinske županije, župan je odlučio svakom novorođenom djetetu u 2020. godini podijeliti prigodne poklone sa simbolima Varaždinske županije. Planirana su sredstva u iznosu 200.000 kuna, što bi trebalo biti dostatno. Dakle, radi se otprilike 100 kuna vrijednom poticaju. Budući da čekam, zašto osobno, čekam 3. dijete, ali ja ću vam vratiti taj poklon ili uopće se nemojte truditi slati, pa zašparate još i na poštarini. Vrijeđa me da to vi smatrate demografskom mjerom i mjerom za sprečavanje emigracije, ili ste se nespretno izrazili u obrazloženju proračuna. Bilo je svijetlih trenutaka u ovogodišnjem proračunu. Na primjer, pozitivnim smatram ono sufinanciranje mikrosolara. To ste zadržali dijelom i u sljedećoj godini, ali kad čitam ostalo onda ste kontradiktorni sami sebi. Dajte mi, prosim vas, objasnite aktivnost K107004 gdje se za rasvjetu oplošja zgrade vodotornja planira 4.300.000 kuna. To je isto šala ili? Pa nismo mi ovoga Dubai i Burj Khalifa da se to sad svijetli.
Još se onda naknadno zadužujemo, znači te račune bi trebalo plaćati. Svake godine se onda generiraju računi za struju koji u biti premašuju iznos koliko ste vi predvidjeli za demografiju. Ja vam zeleno svjetlo za takav proračun nažalost ne mogu dati. Ima još tu puno problema, radi ograničenja ne stignem sve iznositi, ali zanimljivo je isto da je još 6 liječnika otišlo iz bolnice. Gospodin Kudelić i dalje uživa vaše povjerenje. Vjerojatno ćete opet s njim piti šampanjac na sjajnom balu u 1. mjesecu. Molim komentar. Hvala. Hvala lijepo.